Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Točku gledišta. Večeras razgovaramo o radu i funkcioniranju mjesnih odbora. Kao što i sami znate, u gradu Dubrovniku postoje gradski kotarevi i mjesni odbori. Večeras ćemo se fokusirati na mjesne odbore i to na dva koja muku muče s velikim problemom. Doduše, s tim problemom muku muči skoro cijeli grad Dubrovnika, to je promet. A večeras razgovaramo o radu i funkcioniranju mjesnog odbora Zaton i mjesnog odbora Bosanka. Stoga u studiju pozdravljam moje goste, Luko Paskojević, predsjednik mjesnog odbora Bosanka. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vam u studiju, gledateljima. I Emilio Puljizević, predsjednik mjesnog odbora Zaton. Dobar večer. Dobar večer svim vašim gledateljima. Uvodno sam rekla, veliki problem i mjesnog odbora s kojim se bori mjesni odbor Bosanka i mjesni odbor Zaton je svakako promet i oko toga se najviše žale stanovnici tih naselja. Ali prije nego što okrenemo na temu prometa, zanima me samo na stranicama grada. Sam pročitala kako piše da mjesna samouprava može utjecati na uređenje naselja, pitanja stanovanja, zdravstva, predškolskog odgoja, može utjecati na radno vrijeme javnih službi, ugostiteljski objekata, ali i na regulaciju prometa. Pa mene sad zanima na sve ovo što sam ovdje pročitala, na koliko toga ste vi unutar svojih mjesnih odbora utjecali ili ovo samo pro forme ovako napisano na stranicama grada, u praksi je situacija znatno drukčija. Možete vi, evo izvolite. Pa da, u praksi je drukčija situacija, zato što mjesni odbori jesu jedinice lokalne samouprave, isto kao grad, isto kao i općine. Međutim, mjesni odbor nema nadležnosti, nema svoj proračun. Članovi mjesnog odbora rade volonterski, ne primaju naknadu za svoj rad i nemaju nikakvih mehanizama da prisile grad da nešto napravi, osim ovako putem medija, da malo kukaju, da malo ukazuju na probleme i to je jedini način da se nešto pokrene, da se nešto pokrene. Da. Znači, vi u biti ne možete utjecati na ovo sve ovdje što sam navela, što stoji napisane stranicama. Pa evo, možemo na ovaj način da ja dođem kod vas u studio i da rečem koji je problem i da se to ne rješava. Onom brzinom kojem bi to moglo se rješavati. Evo, u našem primjeru je to ova pristupna cesta, znači spoj magistrale do Bosanke pa dalje do Srđa. Mislim, ove godine u drugom mjesecu je tek na gradskom vijeću donesena odluka o izmjenama GUP-a kojim će se ponovno vratiti ta cesta u prostorni plan. To znači da se prethodne dvije godine od kada su dobili mandat nije zapravo ništa radilo po tom pitanju. Dvije godine su bačene u vjetar. Tako da oni su prepoznali problem, oni će ga riješiti kad tad. Ali kad kažete oni, na koga konkretno mislite? Na vladajuće, na gradsku vlast. Na gradsku pravo. Vratit ćemo se još na temu prometa i na temu Bosanke da čujem gospodina Puljizevića koliko vi možete utjecati na ovo sve ovdje što piše na stranicama grada. To je baš ovako lijepo napisano, kao što sam rekla, teoretski, u praksi, koliko to ima smisla, koliko toga se provodi da vi sad, ne znam, možete utjecati na rad ugostiteljskih objekata, na regulaciju prometa, kako vi možete doprinijeti. Pa naravno da ću ja reći isključivo za prostor mog mjesnog odbora, onaj svak ko živi u Zatonu može vidjeti spoj prakse i teorije. Znači ništa se u Zatonu nije napravilo, a da to nije inicirao mjesni odbor Zaton, da nije znao o tome mjesni odbor Zaton i da to nije, pa nije baš sve, ali recimo 90% da je inicijativa išla od mjesnog odbora Zaton. Upravo tome mjesni odbor i služe, znači da na jedan način usmjere želje i potrebe građana sa svog područja, pa i šire, naravno, nije meni zabranjeno da kažem nešto što bi možda bilo dobro i za Lape. I evo, što se tiče mjesnog odbora Zaton, to doista štima, ne znam da li možda je problem gore ili nije, da li nemaju stalno uposlenog tajnika mjesnog odbora i tako da uvijek je lakše kad imaš tajnika, kad imaš svakodnevnu jednu tu komunikaciju, iako tajnici pokrivaju sva vijeća mjesnih odbora. A vi imate tajnika? Da, mi imamo tajnika koji pokriva sve ove priobalne mjesne odbore od Trstenoga do Zatona, Trsteno, Oraša, Zaton. Ali kad nije bilo, postoji, znači, ured, znači, ona, upravni odjel za komunalne djelatnosti, mjesnu samoupravu kojima je to prvenstveni cilj. Znači, što se tiče Zatona, jasno je to. Od nas ide inicijativa prema određenom upravnom odjelu. Upravni odjel to stavlja u plan za narednu, naravno, godinu, financijski plan i tako dalje, da bi se to smjestilo u proračun grada Dubrovnika i za toga, naravno, ono, oni koji misle da je tu sve završilo i mogu ići doma, naravno da nije. Treba pratiti. Ima onih koji tako misle.
Pa dobro, ja kažem kako ja radim, znači pratim svaki projekt od početka do kraja, mislim da pola pročelnika misli da sam uposlen u gradu Dubrovnik, ja isto volontiram. Ali treba biti spreman kad se kandidiraš za mjesto predsjednika mjesnog odbora, vijeća mjesnog odbora, u mene je konkretno 7 članova vijeća, onda moraš biti spreman napraviti neki program, nekakav jasan plan, pred time na kraju ideš pred birače koji su te birali na taj, recimo, toj najužoj sredini. I dalje je, znači, ono što si na jedan način obećao, treba naravno paziti kad nešto obećavaš da je to realno, da je to moguće napraviti barem u nekom tom razdoblju od 4 godine. Uvijek gledamo 4 za 4, ali neke stvari od same ideje do projekta do finalizacije, neke stvari, ono, normalno da i treba možda i 8 godina. A koliko zapravo posla obavljate vi, a koliko vaš tajnik? Ja moram, evo, i ovom prigodom pohvaliti mog tajnika, svaka mu čast. Onda se tajnik čovjek ubija od posla? Pa sa mnom se ubija od posla, ali mu ja davam dobar primjer i onaj radi čovjek doista svjesno i odličan je u tome i to je jedna relacija svakodnevna putem mailova, svega živoga i ne treba nekad prije oni koji misle da je dovoljno poslati dopis i tu smo završili, znači u mene, u mom mjesnom odboru ide odmah mail, idu odmah fotografije, to prati nakon toga dopis i sve ono što treba, u pravilu se neke stvari riješe i prije nego što je formalno dopis došao u te urede i tako. To je jedini mogući način, ali nije to samo u ovom poslu, u bilo kojem. Ako ne pratite projekt do kraja, ne znači da se neće realizirati, ali će ići sporije i će tako. A u isto vrijeme imate pritisak iz sredine svoje, odakle je došla inicijativa, zašto, evo, reću jedan... A vi imate baš dosta pritisaka iz svoje sredine, moram priznati, gotovo u posljednje odbor, vrijeme. Mjesni odbor za Aton, to smo nešto i razgovarali, znači prema jednoj svojoj specifičnosti. Znači, mjesni odbor za Aton je od Lozice do Orašca. Znači, imamo županijsku luku. Imamo hrvatske ceste, odnosno imamo lokalne ceste. Ja ne znam koga nemamo na svom području, eto nemamo aerodrom. I mislim da mjesni odbor za Aton zaslužuje po svojoj posebnosti i problematici status gradskog kotara. Ništa to u nekoj velikoj stvari. Jeste repelirali možda ili pa nešto napravili? Pa u nekim smo pregovorima, da... postoje određene radnje koje treba napraviti, ne zato da bi u nazivu vi to promijenili, nego doista imamo široki problem, široki, ja moram tako reći, široke vrste problema i to je svakodnevno, a i Bosanka je naravno, ali Zaton je mjesto gdje, ono, gdje svi čekaju novi urbanistički plan, svi čekaju gdje će gradi, gdje se širi, Dubrovnik se širi. Prvo mjesto izuzev rijeke, kad dođete, primorsko mjesto je Zaton i sad već, evo i sami znate, tamo imamo gradnju i bit će. Prema tome, to je jedno mjesto ugodnog i dobrog življenja koje ima vrtić, koje ima školu, koje ima trgovačke centre, niz restorana, ono, apoteku, evo, ja ne znam, stvarno imamo sve što bi trebalo imati jedna, i recimo, tako mlada. I ustrajete da budete gradski kotar. Ma, mislim da bi zaslužujemo, ajmo reći, više svojom problematikom nego brojem stanovnika. Tu živi negdje oko 1400-1500 stanovnika od Lozice do Orašca. Možda po tom broju, možda ne, iako recimo Komolac je samo za 200 ili 300 stanovnika veći. Ali po problematici mislim da zaslužujemo jedan takav stav, odnosno jedan status i samo po sebi, ako ne budemo radili ja ili bilo koji neki novi predsjednik Kotara, neće, ništa se neće promijeniti, ali imamo doista... Dobro, rekli ste da radite punom parom, da šaljete prijedloge i da imate dosta ovako dobru povratnu komunikaciju, feedback od gradske uprave. Je li vi imate isto tako u mjesnom odboru Bosanka ili je kod vas malo težanije? Pa malo teže. A što mislite, imamo, zašto je to, gledajte, tako? Mi imamo tajnika, ali meni uistinu ne treba tajnik. Mislim, sve što on može napraviti mogu ja sam. Zato sam se i prijavio zato da odradim te 4 godine, da šaljem mailove, da ukazujem na probleme, da apeliram, da budem ta spona između stanovnika Bosanke i grada. Ali povratna informacija, mislim, mi nismo tražili... Gdje vam je najgori problem u toj komunikaciji između vas i grada? Što konkretno vam je najteže u toj komunikaciji? Gdje zapinje najviše? Gledajte, evo, kolega Poljizević je rekao kako su stvari funkcionirale vezano za traženje bilo kakvih ostvarenja, bilo kakvih projekata. Znači, išlo se na to da se pred formiranje gradskog proračuna na mjesni odbori i kotari daju svoje prijedloge za proračun koji će se usvojiti ili neće usvojiti. I mislim da je bilo rečeno do 1 milijun kuna.
da to bude do vrijednosti 1 000 000 kuna. U biti, da, tako je bilo rečeno, do 1 000 000 kuna. Međutim, u ove prošle 2 godine, znači od svih stvari koje smo mi tražili, to nisu nikakve bahate stvari, to nije ništa neizvedivo, to nije ništa zapravo što druga naselja veličine Bosanke već nemaju. To su stvari koje se mogu očekivati da se osvore. Poput kojih naselja bi se usporedili? Pa u veličine Bosanke tipa, evo, Brgat, tipa, ne znam, Trsteno. To su otprilike ta po stanovništvu, je li, Bosanka ima nekih 200 stanovnika, ali što je jako važno, od toga je preko 50 djece. Dosta mladih obitelji je sad na Bosanu. Dogodio se u biti jedan smjena generacija, puno starijih je preminulo, a rodilo se baš ono jedan baby boom se dogodio. I u tom smjeru su išle sve ove naše stvari koje smo tražili od grada, naravno pored ceste. Ta cesta nije samo nešto što je nužno nama na Bosanci, stanovnicima Bosanke, to je cesta je važna za cijeli grad, to je ogledalo grada, zato što kad pogledate to je jedna od top atrakcija uz Dubrovačke zidine, svi ti turisti koji dođu u Dubrovnik žele poći gore na Srđ, slikat se. A je li onda ispada da imamo dvostruka mjerila možda? Evo vi imate dosta apela, međutim teško da se ti apeli uvažavaju, dok evo kod gospodina Poljizevića u Zatanu se praktički sve uvažava. Pa to je činjenica. Zato što ste vi u HDZ-u pa sad vama je... Ja u to neću ulazi. Pa da čujemo gospodina Poljizevića. Da to nije. Ipak ste gradski vijećnik, član HDZ-a, pa možda vama više se progleda kroz prste. Gledajte, cilj bavljenja politikom, što je? Moj cilj bavljenja politikom je da moje mjesto življenja, pa ja držim cijeli grad svojim mjestom življenja, unaprijedim da kroz nekakve strukture na još bolji način dođem da se nametnem sa svojim nekakvim dobrim projektom. Ovo što je kolega rekao 1 000 000 kuna, bilo je rečeno 1 000 000 kuna, ne projekt. Projekat ste mogli imati 10, ali nisu trebali biti veći od 1 000 000 kuna. Zašto? Ne zato što je nešto zabranjeno. Nego postoji projekt participativnog budžetiranja, znate da je grad s time tako radi i tako dalje. Prema tome, nebitno je sad da ko će ovdje sjedati iz koje stranke, kad bi mi svi sjeli uzeli na jednu mikrosredinu, složili bi se u 95% problema. Međutim, treba znati način na koji te probleme prezentirati, kako koje njihova znači, koje faze trebaju proći da bi se na kraju realizirali. Tih 1 000 000 kuna je bilo rečeno, znači da damo neke male projekte koji znači ako prelazite 1 000 000 kuna, znači da su to neki veći, ajmo tako reći, neki veći projekti kapitalni, u koji se trebaju uključiti upravni odjel i tako. I u ovom slučaju ne ide ništa od mjesnog odbora Zaton pa se da nalog. Znači mjesni odbor Zaton nije proveo sam niti jednu javnu nabavu, niti odabrao jednog izvođača i to ne radi mjesni odbor, ali bilo je rečeno da se takve neke male, imamo primjera ne samo u mjesnom odboru Zaton, svim drugim mjesnim odborima gdje su rekli neko hoće ogradu, neko hoće ovo, neko hoće ono. A ovaj projekt participativnog budžetiranja, dobro, znači to je jedan doista odličan projekt gdje su pozvani i mimo mjesnih odbora i gradskih kotara koji su predstavnici u biti naroda na kojem su području izabrani, i građani, da se udruže, da daju nekakvu svoju inicijativu. I to funkcionira, jedan kroz jedan. Znate kako to funkcionira? Funkcionira na način... Evo, da završi gospodin Poljizević, pa će da onaj, znači, nije se samo očekivalo od građana da reću, aha, ja hoću kameru. Trebate, ako želite neki projekt, onda se od najmanju ruku, kad vi želite opremiti neku svoju kuću, pa ste pošli koliko ta kamera koša, gdje se može, nešto. Da se malo da šire od toga, jer ako samo nabacimo svi nekakve želje, mislim, to onda nije odmaklo puno od bilo koga. Tako. Svo vrijeme građani mogu doći, ja vjerujem da kolegi dolazu na Bosanci i reći onaj, Emilio, meni u Zatonu, Emilio, trebalo bi ovo ili ono ili tako dalje. Sve to dođe na vijeće. Moji vijećnici, 7 nas je tamo, iz raznih, pokrili, u Zatonu je pokriveno, svi koji su izišli na izbore su dobili neki mandat. Pa to je jedna zdrava diskusija gdje vrlo često ljudi, onaj, nije bitno iz koje stranke koji ima većinu, da neku svoju ideju i tako to radimo. Tako da mislim da nije baš istina da ljudi ne mogu doći do finalizirati svoje ideje, ali ne smijemo ljude lagati. Ne možemo ako je neko došao i rekao za neki unaprijed što ja znam da treba javna nabava, da treba projekt, da treba tako, ja mu ne mogu doći i reći nema problema, bit će to za 6 mjeseci. Ja mu mogu reći idem provjerit ću, u pravilu provjerim, zazovem, pitam, stavit ćemo u proračun, bit će za 2 godine. I onda na tome se dobro oznojim, radim da bude. Dosta ljudi onako to iskoriste na brzinu pa reću da bit će sutra, bit će preko ostra ili bit će kroz nešto. Na koga aludirate kad kažete da dosta ljudi to iskoristi na brzinu pa obeća?
Ništa posebno sada, neko specijalno, ali mislim da vidio sam naravno u praksi da ljudi obećaju i nešto puno više od toga nego što se može. Pa dobro, političari to nerijetko rade, obećavaju, a na kraju se ispostavi da to... Nije bitno na kraju. Na kraju malo prije rekao kolega, bit će jedno. Ali kad ja obećam nešto u zatonu, pa onda im neću reći bit će, pa će biti za 10 godina. Pa to vam govorim, obeća se konkretan datum. Nego ću dobro promisli prije nego što nekome na dnevnoj bazi obećam, evo juče su me zvali, treba slomili je neko se objesio koš u zatonu, polomio je koš. Nisam rekao, nema problema, sutra je tu koš. Onda kod vas nema lažnih obećanja, da rezimiramo. Ne dam vam lažna obećanja, ali naravno da... Pritom dobro pripazim prije nego što nekom nešto obećam. Provjerim stvarno, što se kaže, ma provjerim stvarno da li je tomu, koliko to košta. Pa koliko to košta? Ne možete nekome dati obećanje, pogotovo sad je vrijeme COVID-a i svega ovoga. Koliko to košta? Sve to treba doći. Pred proračun, stat, proračunska stavka i onda je to to. Onda i ja vjerujem u to i svi. A da čujemo gospodina Paskojevića, rekli ste mogu da ne... Samo jednu naravno stvar, i za participativno budžetiranje. Rekli ste da niste zadovoljni s time. To uopće ne funkcionira. Ne funkcionira. Ne. Pa to uopće nije stupilo. Gospodin Puljizević hvali, a vi kažete da ne funkcionira. Pa to uopće nije počelo. Ne, nisam ja to hvalio, ako ste me dobro slušali. Ja sam rekao da je to ostalo više na onom tragu nabacivanja samo ideja. Usnio sam i volio bi da se dogodi. Očekivano tih, ja ih pozivam u zatonu, evo, da dođu, ali da malo to bude realno, da bude opipljivo, da dođu i reću, ako ćemo kupiti ovu čašu, evo Emilio, ajmo uzeti taj set čaša, on negdje košta u firmi to i to i toliko, jer ono samo nabacivanje toga, to im niko ni do sad nije branio da pače. Znači, to znači pozvane su udruge, pozvani su svi ti ljudi koji... Amo tako reći, koji ne vide sebe kroz politiku. I ja to poštujem. Dobro, da čujemo gospodina Paskojevića. Iznesite vi vaš stav i mišljenje. Što je problem s tim participativnim budžetiranjem točno? Projekt participativnog budžetiranja je izvrsna ideja. Izvrsna. Dobro. Ja sam se oduševio kad sam prvi put čuo i uzeo te papire i proučio. To je za mala mjesta poput Bosanke, to je jedna velika prilika. Međutim, to je stalo. To je trebalo ove godine krenuti. Prošle godine smo imali pilot projekt participativnog budžetiranja kroz osnovne škole je bilo. I to je odrađeno, to je uspješno odrađeno, lijepo, ali ove godine je stalo i nije se išlo dalje s time. I također tu je isto bio taj iznos od 1 000 000 kuna po mjesnom odboru, odnosno Kotaru, iako su Kotarevi jeli veći, pa je neravnomjerno, jeli? Ali dobro, Kotarevi uvijek mogu kroz neke druge kanale ostvariti njihove namjere i projekte koje žele. A što se tiče participativnog budžetiranja, mislim, nije to izmišljotina tu Dubrovnika ove gradske vlasti, nego to uspješno funkcionira u mnogim gradovima. Ne znam, mislim da je primjer bio Sevilla i New York. U New Yorku to ide po kvartovima, po distriktima. I to funkcionira odlično i puno je dobrih stvari koje iz toga proizlaze, jer se puno građana uključuje u ove političke stvari, u političke probleme. Jer baš kod nas imamo taj problem da su se ljudi malo odmakli od politike. Politika je nešto što se većina ljudi ne želi miješati. Distancirali su se. Da, u biti politika se otuđila od ljudi. I baš ovakvi projekti participativnog budžetiranja su prilika da se to ispravi. Jer kad vi date građanima mogućnost da oni sami glasuju za neke projekte, da sami apliciraju, onda je to jedan veliki plus. A što mislite, gdje je zapelo s tim participativnim budžetiranjem u konačnici? Ne znam, vjerovatno. Jeste li se raspitivali? Pa ja vjerujem da je ova situacija s koronom malo poremeta sve skupa. Ali isto tako je činjenica, da se vratim na ono prije vezano za rad mjesnog odbora Bosanke. Znači, mi smo predlagali stvari koje se tiču, jeli, uglavnom, naši predlozi su bili usmjereni uglavnom za projekte koji su u interesu djece i mladih. Kojih je dobar dio živi na Bosanci. Jes, dobar dio živi na Bosanci. I to su bili dobri projekti, dobri predlozi i od toga, mislim, evo, već treću godinu nema ništa konkretno. Napravila se ona čekaonica autobusna. Dobili smo neki tampon, neke popravke. Ja sam izračunao u ove 2 godine, znači prošle godine proračun grada Dubrovnika je bio 100 milijuna eura, više od 100 milijuna eura. Pretprošle 2018. je bio 100 milijuna eura. Znači u 2 godine 200 milijuna eura
U 2 godine na Bosanci uloženo 12.000 eura. 12.000. To znači, to je, evo, ja sam izračunao, to dođe nekih 0,006%. To je malo. To je malo. Je, u redu, Bosanka je malo mjesto, samo 200 stanovnika, to dođe nekih možda 0,5% stanovnika grada Dubrovnika. Ali opet postoji nesrazmjer, ovako. I vi ste nezadovoljni, jako zbog tog nesrazmjera i zbog tako malog ulaganja. Da, naravno, naravno da jesmo, ali gledajte, takva praksa je bila i prije. Znači, ova gradska vlast nije nastavila u istom tonu kao i prošla. Da, kod prošlo, znači kod gospodara Vlahušića se bila stvorila jedna atmosfera zavisti prema Bosanci, prema građanima Bosanke. On je puno puta davao izjave kao, kad bi mi nešto tražili, dobili bi odgovor kao, napravite vi to sami, vi ste prodali gore zemlju golfu, nek vam golf napravi. I tako, to je trebalo 8 godina. Nije to, znači 8 godina je zapostavljena Bosanka i sad se nastavilo otprilike u istom tonu, a ja sad ne znam iz kojeg razloga. Da. Ne znam iz kojeg razloga, jer je razlog to što sam ja nezavisan, ja stvarno želim vjerovati da to nije razlog, zato što sa ostalim vijećnicima u mjesnom odboru koji su iz HDZ-a odlično surađujemo, isto kao gospodar Pulizević, to su isti problemi, mi se u svemu slažemo, sve te probleme smo mi sami pručili i rekli, aha, ovo ćemo tražiti, ovo nećemo, a ovo su prioriteti. Zadržite misao, još ćemo raspravljati tijekom emisije. Sad ćemo se kratko odmoriti i predahnuti, pa smo brzo u studiju. Brzo smo se vratili natrag. Ukoliko ste se tek sad uključili u emisiju, moji gosti su predsjednici mjesnih odbora Emilio Puljizević, predsjednik mjesnog odbora Zaton, i Luko Paskojević, predsjednik mjesnog odbora Bosanka. Gospodine Paskojević, rekli ste dosta projekata za koje ste molili, apelirali godinama, i dalje stoji i čeka u ladici na neke bolje dane. Što se čeka? Nemate nikakvih povratnih možda reakcija? Da, imamo povratnih. A imate? Da, za neke imamo, za neke su nas... Za koje imate, za koje nemate? Evo, na primjer, tražili smo kroz naselje, je veliki problem obzirom na promet, na silne taksije i druge koji voze za Srđ. Sinoć ste imali isto jedan, amo to nazvati, mini kolaps u prometu. Ma da, to se non stop događa. To je više u ljetnim mjesecima postala normalna praksa. Evo, nažalost. I sad kada nema toliko turista u gradu, kad je sezona takva loša, naš problem je i dalje gore, jer je cesta takva kakva je, nikakva. Ali dobro, napravljen vam je priključak. Je, i to je puno pomoglo. To je puno pomoglo vam. Je, ono je pomoglo, ali to je ublažilo samo jedan mali dio problema. I dalje je taj priključak poprilično riskantan i jedna crna točka. Ali volio bi se vratiti na ove projekte koje smo tražili, a na koje nismo naišli sluha. Znači, tražili smo ležeće policajce, tražili smo da se uredi dječji park jer ima toliko djece. Čak smo u tu svrhu i darovali zemljište. I to nam je obećano da će se napravi, ali evo, to se čeka. Tražili smo nekakav sportski sadržaj, bilo kakav, tipa igralište za košarku ili nogomet, također ništa. Od ovih stvari koje su nam napravljene, ja bih volio isto to reći, na primjer, evo, ta najveća stvar koju smo mi dobili do sad je ta čekavonica autobusna, ona je, na primjer, napravljena na privatnoj zemlji. Znači, grad nije opet riješio problem skroz, nego smo mi trebali preko mjesnog odbora tražiti suglasnost od vlasnika da nam on dopusti da se napravi na njegovoj zemlji. Druga stvar koju smo tražili je tamponiranje ceste kroz polje. I da, dobili smo tampon od grada, da bi mi sami, na primjer, našim sredstvima udruge, koja je isto dosta aktivna, platili samo probijanje puta i znači navlačenje tog tampona, tamponiranje. Znači, mi smo platili bager, grad je dao tampon. To je javna cesta koju smo mi financirali iz grada našim novcima. Treća stvar koju smo dobili je obnova te srušenih pala javne rasvjete koje je srušila bura, i oni su to napravili na način da su stavili ponovno te drvene pale loše kvalitete koje je prva iduća bura ponovno obalila i opet stoji obaljeno. Do dana današnjeg je to nepopravljeno.
Znači, više toga se onda nije napravilo nego što se napravilo. Pa više se toga nije napravilo. A u Zatonu potpuno drugčije, gospodine Poljizević. Pa gospodin Poljizević radi dobar posao, da. Ja sam zakazao u nekom, ne znam, evo vi recite što vi mislite. Dobro, ja ne mogu iznositi u emisiji svoja mišljenja, zato točka gledišta je da vas dvojica iznesete svoje stavove i mišljenja. A ja mogu privatno izvan emisije iznijeti svoje mišljenje. Gospodine Poljizević, kod vas se radi punom parom i baš i zbog tih radova ima dosta i negodovanja. Pa u posljednjih nekoliko tjedana svjedočimo da se stanovnici Zatona bune zbog ove sanacije ceste, ali ne zbog sanacije, nego, doduše i zbog sanacije, ali zbog velikih gužvi kolona koje se sad stvaraju. Doista, čeka se full dugo. Pa inače moram reći svjesni se tih prozivki, došlo je do vas. Jednu stvar želim reći. Mi smo išli tamo snimati, svi su govorili protiv, ali vjerojatno imaju strah od kamera. Samo da nemaju od mene, ne dugo. Nemaju ni razloga, naravno. Moram reći za sve moje mještane da su to ljudi koji prate sva zbivanja, inače su, samo to tako reći, politički osviješteni. I ja ne znam, postoje li izbori na koji Zatonjan izlaze na manje od 40% izlaznosti. Znači, sudjeluju, nema te, što je jako bitno, političke apatije, ne možemo ništa, ne možemo, i to je jako, jako najbitno. Ovo što je malo prije kolega rekao, nemojmo zaboraviti da je bivši gradonačelnik Andro Vlakunišić ukinuo mjesnu samoupravu. Nemojmo zaboraviti da je on ukinuo mjesne odbore i gradske kotare. Nakon 8 godina gdje to nije funkcioniralo, gdje je doslovno bilo koliko si blizak njemu, tako je to išlo. Znači, ja razumijem ljude da su prošli kroz to vrijeme, dobili nekakav stav o toj politici, o nekakvom gubljenju vremena i tako dalje. Moji nisu, oni sudjeluju i odlična je to stvar. Veliki radovi. Rekao sam, ne znam gdje, neki dan, u doba COVID-a, znači imati radove od 20 miliona kuna samo na cesti, plus vodovod, mislim da je na 20... Ali zašto se čekalo na te radove više od koliko? 20 godina, 25 godina? Nije se čekalo. Točno se čekalo 62 godine, od kada je probijena magistrala. I neki dan sam pričao, samo jedna mala. Znate li odakle naziv što južnije, to tužnije? Evo, vi ćete mi pojasniti. Hoću pojasniti, ali će meni jedan jako star, pozdravljam ga, moj prijatelj, čak iz Vijeća mjesnog odbora, ima 85 godina, lucidan, da Bog da, takav ostao, je rekao da je to izreka iz doba gradnje magistrale, koja se počela graditi od talijanske granice prema ovamo. I naravno, i u to vrijeme je bilo koje s nekim bolji, bliži i tako dalje. Pa zar to tako nije i danas, gospodine Poljizović? Nije to tako danas. Dobro. Novac je po onome što on kaže, a bio je visoki član i onda je partije i tako dalje. I puno je za ovo mjesto moje uradio dok je mogao. Znači, ne kritiziram njega. Rekao je da je to otad izreka, što južnije, to tužnije. Kad su ušli i potrošili veliki dio tih novaca koji su imali, ne ulazimo odakle ta novac bio i kako. Znači, kad uđete već nakon Neretve prema ovamo, imate neuređena autobusna ugibališta, loša napravljena raskrižja, tamo gdje je trebao biti tunel, probijali su svime i svačim. I onda danas i tako su došli do, prošli naravno i Crnu Goru i tako dalje. I danas nakon 60 godina ja se ježim kad pođem u Hrvatske ceste i oni mi izvade pravilnik, postoji naravno pravilnik i treba danas raditi po Zatonu i kažu da za autobusno ugibalište van naseljenog mjesta treba 55 metara. 55 metara treba, plus uvjeti preglednosti i tako dalje. Međutim, nakon 60 godina svaki kvadrat je jako skup. S druge strane, negdje tehnički uopće to nije. Zato su jedan dio naših autobusnih ugibališta nije označen. Nije on označen da oni nemaju piture. Znači, ja doma 3 važa piture. Nego ga oni ne žele označiti ako on nije tehnički ispravan. I mi smo u Zatonu zapeli s tim autobusnim stanicama, ali 60 godina smo zapinjali i sa raskrižem. Raskriž je Zaton veliki. Pa raskriž je Zaton veliki i opasno 60 godina. Ja znam koliko je tamo prometnih nesreća bilo i svega. I onda kad sad dođete u ove uvjete, onda se svi iščuđavaju. Odjedan put treba kupiti neko zemljište, treba se proširiti, treba ići na granice potpuno, treba... Vrlo često je to kompromis, napraviš jednu dobru stvar, a ona je s druge strane si nešto drugo umanju. Mi smo izgubili u Zatonu jednu šetnicu.
Imali smo dvije šetnice ispod onoga treće trake u Zlatoj Velikici, imamo samo jednu. Mnogi će lijepa, nestala je ona lijepa šetnica. Na tome, kad irnete ceste, a to su sad najveći tamo problemi, odnosno investicije, i ovo što danas rade, ne mogu sve moje želje napraviti. Ne mogu, evo ja kažem mojim Zatojnjanima, nema raskrižja za Mohovo. Nema uvjeta za napraviti raskrižje za Mohovo. Ne zato što Emilio ne želi, ne zato što Mato ne želi, ma ne zato što ni Hrvatske ceste ne žele. Pa tu su kuće. To raskrižje je trebalo napraviti prije 60 godina. A da ne pričam da smo prije 10 godina u Zatonu se nismo složili, srušili smo urbanistički plan uređenja Malog Zatona, upravo jer se nisu Zatonjani mogu dogovoriti kud će se ta cesta koja bi bila jednosmjerna spuštiti ponovo u Zaton. U međuvremenu je na tom dijelu gdje se možda onda i moglo napraviti zgrađeno 3 zgrade, 10 novih kuća. I moram reći mojim Zatonjanima, realnost je sljedeća, da će se vjerovatno prije ili kasnije put kroz Mohovo postati jednosmjeran, samo je pitanje hoće li završiti u Orašcu, na Čerjanu, pa ćemo se spuštati dole, ili ćemo možda na sljedećem urbanističkom planu uređenja naći neko bolje rješenje pa da se prije vrati u Zaton. Ali to nije više onaj put i to je gdje se može vratiti bi bio 2,5 km prije dođete u Orašac nego se opet vratite u Zaton. Ali dobro, je li vi komunicirate s vašim Zatonjanima na svakodnevnoj razini? Jer mi ne sad da ovako kako na svako minutno, poruke, na svako minutno, evo nije mi mobitel tu da vidite da. Viber i tako dalje. Međutim, dostupni ste onda 24 sata dnevno. 24 sata sam dnevno dostupan i trebam biti dostupan. I na Viberu i na Facebooku, napravio sam Facebook stranicu Mjesni odbor Zaton. Znači, nije to nikakva politička stranica, tu se Mjesni odbor Zaton kaže šta radi, tu ljudi mogu reći što bi trebalo raditi. Pa kako sam da smirili od 8 do 4 svaki dan u radno vrijeme je moj tajnik na raspolaganju i to u centru, znači nije mu kancelarija negdje da ne možete, nego ondje u centru Zatona, komuniciramo, radimo. Zašto dolazi do ovih problema? Ja ljude razumijem. Imaju 3 gosta, na što se reći, ova godina je izgledala, izgubila, pa sad nešto svi trčimo, nadam se da će svak barem nešto zaraditi. I nije lako imati bijeli put ispred kuće, nije lako vidjeti bagere i tako dalje, i tu je buka, to je sve to tako skupa. Međutim, moraju znati da ne može takve jedne investicije baš nama sad u Zatonu, danas bi mogli, sutra ne bi mogli, preko ostra nekome buka, tamo je nekakva kiša. Investicija je krenula, investicija se neće zaustaviti, to je ono, nije Bogom dano, nego je dano dugim promišljanjem Hrvatskih cesta, veliko ulaganje, ljudi moji, trebamo strpljenja. Trebamo strpljenja, svugdje je ta... Hoće li se time poboljšati kvaliteta života? Ma čujte, evo ja ću vam sad reći, znači na potezu, svi, mislim, i još jednu stvar da rećem, ma nije to naša cesta, pa to je državna cesta. To je državna cesta, pitajte jednog motoristu iz Bjelovara koji je dio najgore ceste do Dubrovnika. Oni ne zna gdje živi, najgore rupe su baš meni iznad kuće 3 metra. Znači, nije to naša jedna lokalna priča, to je jedna priča državne ceste koja će dugo biti najaktualnija dok ne dođe autocesta, ako Bog da, dosvojnika i onda će se rasteretiti ovaj problem. Tko zna kad će vam ta autocesta? Pa čujte, za mnogo čega je bilo tko zna, ja vjerujem, evo sad će ono biti neki kliše, i u vladu Andreja Plenkovića i u fondove Evropske unije. Pa dobro, morate tako govoriti. Ne mora tako da govoriti, ja tako ne moram govoriti, ja u to vjerujem. Na kraju, eno, ona iluzija za budale, već se stupovi vide, most se gradi. Prema tome, nakon toliko nisu godina sve, obećanja. Tako je, nakon toliko godina koje je možda trebalo i pričekati. Znate i sami koliko je to koštalo i znate koliko ga sufinancira Evropska unija. A kad će biti gotova? Dobro, niste mi odgovorili hoće li poboljšati kvalitetu naravno života, će, onda kad će biti gotova će, sanacija ceste? Naravno da će poboljšati, pošto su ovdje naši gledatelji koji tako, ono, svi znaju to. Znači, ako ćemo i Štikovice. Znači, imate kad, nakon ulaza u Štikovicu imate novo autobusno ugibalište s lijeve i s desne strane, koje nikad nije bilo. Onda imate nogostup s lijeve i desne strane, sve do iznad restorana Gvjerović sa lijeve i desne strane, osvjetljeni nogostup sa jednom pješačkim prilazom. Imate novo raskrižje na ulazu Zato na Bunici sa trećom trakom. Imate i svo vrijeme cesta osvjetljena, sve do ulaza, do onog drugog skretanja za Mohovo je osvjetljena cesta. Onda imate ponovo nogostup sa lijeve i desne strane osvjetljeni sa novom autobusnom ugibalištem kojega nije bilo ispred tamo malo prije PM-a, odnosno iza Babilona, tamo nam je škola, sa još jednim tamo pješačkim prilazom gdje je sad otvorena apoteka
I znači sve tako do Zatona Velikog. I onda dolazite u Zaton Velike gdje imate novo raskrižje i uskoro u projektu izgradnje novog vatrogasnog doma još jedno novo raskrižje, a to je gore ovaj dio gdje se skreće za Vrtlar i Pinje. Kako i onda radimo još dvije autobusne stanice s lijeve i desne strane. Kako ste vi to lijepo ispričali? To nije priča, to su vam gotovi. Ne bi ja ovo danas pričao da to nisu gotovi, opipljivi projekti. To je ta razlika. Jesu li onda stanovnici zadovoljni sa svim tim gotovim, opipljivim projektima? Kad se završe, a završit će se u manje, čak i ovaj vatrogasni dom, tu apliciramo na sredstva Europske unije i tako dalje, ja sam jedan kroz dvije ili tri godine sve to završio. Pa mislim da će biti zadovoljni svi korisnici te ceste, ne samo stanovnici Zatona koji su naravno. Pa zato vam se stanovnici Zatona nisu pojavili na kamerama kad su rekli da se boje. Ma ne boje se oni mene. Ali ne znam, mislim, ja te ljude razumijem, ali ne možete izići i reći, imam tri gosta, imam bijelu cestu, a ta se cesta čekala 60 godina. Pa to treba stvarno onako dobro izvagati, to su izvagali, ne boje se oni ni mene, ni vas, ni ovamo, ni ono. Ali to ih ne priječi da to reče, ja ih razumijem. Da im mogu na neki drugi način pomoći, pomogao bi. Evo jedna primjer, čisti koliko sam u tome. Oni koji su bili gledan na Facebooku i tako dalje, vidjeli su da smo imali jučer ponovo uspostavljanje radove ondje iznad Zatona. Bile su dva, znači dvoje radova sa dvoje semafora. Nastala je gužva u roku od sat vremena. Znači osobno sam zvao direktora cesta u Dubrovnik, gradonačelnika, direktora Štrabaga, do tale smo daleko išli, molili ih da zaustave barem do Velike Gospe, a onda će ići sa jednim radovima. Jer ja razumijem izvođača, Štrabag je ugovorio, Štrabaga mogla biti neka druga firma i ugovorila radove. Ima svoj rok i tako dalje. Neće njih niko pitati, ti bi radovi trebali oko Svetog Vlaha završiti. Sjećaš se ti ono kad te Emilio zvao pa je molio mjesec dana. Doslovno ljude molimo, ljude na najvišim razinama kontaktiramo da tu pušte, jer vidjeli smo da će, ko je znao da će ipak ova sezona i Bogu hvala da će ipak, možda je u završnici, ali će nešto će pokrenuti, na toj razini ja komuniciram. A na kojoj vi razini komunicirate, gospodine Paskojević? Evo, Emilio... Da, na isti način, sa mještanima Bosanke imamo Viber grupu i mislim da smo zastupljeni 90% u Viber grupi i svako kućanstvo je barem neko u grupi. Kad razgovarate sa stanovnicima Bosanke, što njih najviše smeta? Pa put je najveći put problem. Je najveći put problem. Je najveći problem i isto kao što je kolega Puljizević rekao, to nije samo problem nas Bosanke, to je, taj put je od interesa za cijeli grad Dubrovnik, jer je gore posjet Bosanci i Srđu je atrakcija u rangu Dubrovačkih zidina i to je jedna činjenica. A da ne govorimo o drugim argumentima koji su prisutni, koji govore u prilog važnosti puta, kao što je, na primjer, obnova tvrđave Imperial, simbola obrane grada. Ne može se ona obnoviti prije nego što se napravi infrastruktura, ne može se dobiti ni dozvola za obnavljanje. Da ne govorimo o troškovima Libertasovog te linije Bosanka Pile koja vozi, koja prometuje, vi iz Bosanke idete preko Brgata na Pile, umjesto da idete 10 puta manjom rutom, znači tu bi Libertas uštedio. Pa da ne govorim onda o ljudima koji i djeci koja se moraju dizati. Mislim, komod stanovnika Bosanke na zadnjem mjestu argumenata za izgradnju ceste prema Bosanci i Srđu. Prvi je naravno to da je to gledalo grada. Vi kad gledate te ljude koje dođu gore na Srđu, oni dođu isprepadani. To je, ako je se cilja na neki avanturistički turizam, onda je cesta ovako idealna. Ali ako se ne cilja na to, onda bi je trebali napraviti. Jer ljudi se isprepadaju, odu sa jednim lošim iskustvom. Pogotovo ovi koji se sami ukuraže, pa sjednu u rentakar i krenu gore, pa to bude show program, show. Budu zastoji u prometu. Ma to smrdula, mele, polomljeni karteri, to su štete. A onda da ne govorimo svi ovi silni taksisti i ostali prevoznici agencije koji zarađuju svoj kruh na toj cesti. Da. Pa to su ljudi iz grada, oni su, i na njih treba gleda. Zašto oni moraju lomiti gore amortizere, aute, da bi zaradili taj svoj kruh? Tko je onda po vama, ako možemo to tako nazvati, glavni krivac što se nije riješilo pitanje te ceste gore za Bosanku? Gledajte, to se rješava, ali sporo.
sporo. I naravno, gradska uprava je izgubila 2 godine. Po meni, dok se počelo uopće ozbiljno gleda na taj problem, 2 godine do donošenja ove odluke ove godine u veljači, kojim se mijenja generalni urbanistički plan. Znači, 2 godine se ništa nije radilo po tom pitanju. Tijekom te 2 godine što se nije radilo, jeste vi možda apelirali, tražili sastanke s gradonačelnikom, s gradskom upravom? Naravno da sam bio i sastanke i izjave u medije i skaku sam iz paštete, što se kaže. A što vam je rečeno na tim sastancima? Pa tu se kupovalo vrijeme. Mislim, sve što je rečeno, bilo rečeno u svrhu da se mi malo primirimo, da se kupi još malo vremena, da dođu neka bolja vremena. I evo, sad je došla korona, sad ta vremena nisu, sad to... Ja iskreno da vam kažem, ne vidim kraj rješenja tog problema i to je šteta. To je šteta. A kad gledate prioritete ovog grada, ja mislim da bi to trebalo biti barem među top 3 prioriteta. A nije? A nije, naravno da nije. Jer ako pogledate, mi smo top turistička destinacija, sve se vrti oko turizma. Znači, gore je top, znači to je top atrakcija i na to bi trebalo gledati tako u tom svjetlu. I što mislite, kad će se konačno riješiti problem te ceste? Ma to je teško predvidjeti. Ma teško predvidjeti, da. Mnogi su davali svoje prijedloge, ako se ne varam, prije 1-2 godine, možda je više udruga sigurnost u prometu isto predlagala kako riješiti problem. Ma to su bili predlozi da se promet preusmjeri, da promet teče jednosmjerno preko Brgata, ali to nije rješenje, samo bi se napravio problem stanovnicima Brgata, zato što u njih je još gora situacija, jer njima doslovno kroz selo prolazi cesta i isto imaju puno i mladih i djece. Napravili bi njima problem. To nije rješenje. Da. Onda pravog rješenja... Pravo rješenje je da se ide sve, da se sredi papirologija nekim malo bržim tempom, ja se nadam, i da se onda krene izvođenje radova. Nadamo se da će se to konačno i pokrenuti. Gospodine Puljizević, idemo prokomentirati prije 2. reklamnog bloka ovu situaciju sa ovom uglednom liječnicom Nelom Sršen. Ona već nekoliko puta je istupala u medije, prozivala je gradonačelnika Mata Frankovića zbog svoje čestice zemlje u Zatonu. Što se tamo događa? Tko je tu u pravu, a tko u krivu? Možete li nam malo pojasniti? Vjerujem kako ste vi upoznati sa tom cijelom pričom. Naravno da sam upoznat sa cijelom tom pričom i jedan sam od aktera unutar te priče kroz mjesni odbor. Mjesni odbor je dao inicijativu da Ministarstvo državne imovine odustane od prodaje te čestice potpuno prije nego što se znalo uopće ko kandidira da nešto kupi, da se mi razumijemo. I jer to je potreba našeg mjesta. Tu se onda i naravno i građani solidarizirali, imalo jedan veći odjek u javnosti, tako da odmah želim istiš da ništa osobno nema protiv gospođe Nele Sršena. Dobro, nitko nije rekao da imate. A mogla ste to biti vi ili mogo sam biti ja, nije bitno. Da. Odnosno, to je na kraju krajeva bilo jako atraktivna lokacija i da sam imao novac, ja bi se možda javio. Ali zašto se sad gospođa Sršena? Znači, stvar je u tome, evo, ona je... Znao sam naravno da će to biti jedna tema. Znači, dobro, sve vrlo jednostavno. Znači, ovdje je odluka o davanju nekretnine te i te za... U Zatonu, gradu Dubrovniku, znači Ministarstvo državne imovine, nakon ove odluke je napravljen ugovor između toga. Ono što je vrlo jednostavno, jer ja ne znam, mislim da gospođa Nela Sršen nema problem sa gradom Dubrovnikom i nisam iščitao iz niti jedne reakcije gradonačelnika Mata Frankovića da ima. U prilog tome govori, znači, potpuno jasno da grad Dubrovnik se obavezuje preuzeti sve obveze koje bi eventualno proizišle iz potraživanja i prava trećih osoba na nekretnini iz točke TV. Treća osoba je u ovom slučaju gospođa Nela Sršen. Znači, koja su to njezina potraživanja? Daju se da pravo služnosti puta do njezine parcele. Ona je to pravo ostvarila i prije nego što je Ministarstvo državne imovine ovo poklonilo gradu Dubrovniku. Ona će to pravo zasigurno konzumirati u momentu kad se odluči, nakon što zadovolji sve one građevinske uvjete koje mora imati i ja i vi, pa tako i ona. A je ona možda došla do vas? Ne. Razgovarala je s gradonačelnikom, to ne, nam je rekla. Nije, da, ona nije došla do mene i
osobno bih htio upoznat gospođu, ali ja nisam taj koji kroji što će tamo biti, ali ja ne vidim da njome grad pravi ikakve probleme. Na toj čestici zemlje gdje su sad parkirani, evo i sad dok mi razgovaramo auti, je grad, evo, ali to ne samo da je grad. Znači, tu se može isključivo prema ovom ugovoru, znači, uraditi sportsko-rekreaciona zona. U tu svrhu je... A pa će se uraditi? Pa mi nosimo već u proračunu 200.000 kuna za ovu godinu. Naravno, niko nije znao da će COVID i bilo bi suludo da tražim da se tamo nešto krene u ovim uvjetima. Mislim da ta novce, ne, te novce će se sigurno prerasporediti na nešto puno potrebnije u ovoj kalendarskoj godini. Projekt je živ. Onda rekreacijsko. Da, do godine će se sigurno... Ide se u realizaciju sljedeće godine. Da, ide se. Međutim, ono što je bitno reći stanovnicima Zatona i gospođi, ne priječi niko da ona ostvari svoje privatne interese ovdje i da u isto vrijeme na toj zoni bude takav projekt, je već gotov, sportsko-rekreacijone zone, i upravo je koncipiran i napravljen na način da ostaje pravo prolaza do njezine čestice. Ako je bila, vidio sam nedavno da je bila tamo, vidjela je da je i nogostup upušten prije one autobusne čekaonice. Prema tome, ja evo mogu reći da gospođa ne treba imati straha da grad Dubrovnik neće ispoštovati ugovorene obaveze sa Ministarstvom državne imovine. Ona je bila treća stranka u postupku i u momentu kad se ovo ovaj ugovor sklapa, on je javan, on je dostupan i... Nema ništa sporno. Okay, i se ne znam, pojasni. Evo, gospođa je, evo, bilo bi mi drago da onaj... Da vas kontakti. Zašto da. Ne, onaj, ali doista mislim da će grad biti partner u tome. Ima mjesta za svih. Odmorit ćemo se još malo, gospodine Puljizević, pa ćemo se brzo vratiti natrag. Natrag smo u studiju, ostalo nam još 10 minuta vremena, pa ćemo brzo preletjeti sve ove teme koje nismo stigli prokomentirati. Gospodine Puljizević, kanalizacija, jesu li sve kuće spojene? Ne, znači... Imate li neki možda postotak, koliko kućanstava je spojeno, koliko nije? Znači, ja ću još po mjestima. Štikovica cijela nije, Vrbica ovaj gore cijela nije. Ali to poražavajuće? Mali. Ne, to ide sad. To je u sklopu ove aglomerizacije od 600 milijuna kuna. Aglomeracije, u sklopu toga i ona i Mokošica i Orašac. Da tek sad ide, ali dobro, bolje ikad nego nikad. Čujte, ako smo morali čekati da nam te pare dođu iz Europske unije, ne moramo sad, ja sam onda ono spreman još godinu dana čeka. Ne čekamo, krenulo je. Znači, Mali Zaton nije ovaj dio Soline, znači cijela jedna glavica, to je onaj ulaz u Mali Zaton, smjera Zatona Velikog, to ćemo sad raditi mjesnu kanalizacijsku mrežu, ali je glavni uvod prošao. Štikovica nije nikako, znači tamo sad treba od Malog Zatona kopati sve do Štikovice i onda uraditi mjesnu mrežu, to je to. I imamo ovaj stanovnika Mohovo, to je jedna ulica koja vodi prema izgrađenim, jedno veći broj izgrađenih zgrada, koji i čak i nisu bili u planu ove aglomerizacije, ali je stvar u tome da je jako bitno, veliki ih je broj i tu ćemo uskoro, evo na jesen, on će se raspisati taj natječaj, već smo daleko odmakli u tome, razgovarali, išli sa svim tim mještanima, s njima. Mislim, treba i to reći, to su ljudi koji žive u zgradi, koje su nove zgrade napravljene, prije sad bit će 15 ili nešto više godina, spojene na biološke septičke jame. Biološka septička jama, da ljudi znaju, znači kad se ona održava sa svim onim što treba. Dobro, idete sada u preširu. Ma ne, nego hoću reći da ono, ljudi danas žele se prikopčati na izgrađenu komunalnu mrežu, kanalizacijsku, i mi ćemo im to omogućiti, mi, vodovode. Dobro, a što je s palatom? Evo, prije nekoliko dana došla je obavijest, voda nije za piće. Da, voda nije za piće, ja sam odmah zvao, naravno, u vodovod. Bitno je reći, voda nije bila za piće zbog zamučenosti, bakteriološki je bila za piće. Znači, mi nismo spojeni na ovaj filter u Komolcu, bit ćemo kad se spojimo sa Omblom. Prema tome, i dalje zamučenost, to je ona, znači što je zamučenost, će biti na palati kad se ovakve oborine, ali ono što je jako bitno, bakteriološki, ono što može puno veće zdravstvene probleme, bila ispravna za piće, tamo i dalje ima ovaj UV postavljen koji uništava te bakterije i to sam debelo provjerio u tom dijelu, ajmo reći, niste trebali piti, ali da ste popili, vjerojatno ne bi imali većih problema. Naravno, nismo sretni zbog toga. Kad se spojimo s Omblom u sklopu ovih svih radova, bit će mogućnost da otamo
dobijemo tu vodu i onda bi taj, jeli, onaj cjevovod prolazio kroz taj filter veliki i onda i mi ne bi imali problema. Da čujemo gospodina Paskojevića, vi ste naveli neke od osnovnih problema s kojima muku mučite već godinama. Imate li još neki problem koji ovako želite javno možda naglasiti? Pa gledajte, mi nemamo kanalizaciju na Bosanci, o tome možemo samo sanjati. Zašto kažete možete samo sanjati? Pa evo, zato što ove neke male projekte koje nisu toliko skupi i zahtjevni nismo mogli ostvariti, nismo mogli dobiti. Prema tome, ako to malo nismo mogli, kako ćemo onda neki veliki projekt kao što je kanalizacija? Tako da o tome nismo ni razmišljali, da vam budem iskren. Obzirom da sam iznio dosta kritika, ja ću isto tako reći... Dobro, to su konstruktivne kritike, jesu, naravno, nije to kritika ja, zbog tako, kritike. Tako da ću ja reći isto tako da je gospar Mato Franković, on je puno nebrojno puta bolji od njegovog prethodnika Vlahušića. Ali bolju komunikaciju imate sa aktualnim gradonačelnikom, nego s bivšim gradskom. Pa i bolji je puno i od gospođe Šujice, a puno je bolji od svih ovih trenutnih oporbenih opcija. Tako da on uživa naše povjerenje, ali uz ove kritike koje su činjenica, koje to, prvo sam rekao brojke koliko se uložilo na Bosanku, a koliko je para prošlo kroz zadnje dvije godine kroz proračun. Hoćete li možda sad nakon ove emisije tražiti neki sastanak, evo da ponovno sjednete s gradonačelnikom, da porazgovarate, da iznesete ovo što ste naravno, sad i ovako javno iznijeli, uvijek, koliko toga se uložilo, a koliko toga zapravo još stoji na čekanju. A neophodno je za stanovnike Bosanke, pogotovo za mlade obitelji. Naravno, naravno. Tražit ćemo, neka prođe ovo nešto od sezone što je ili nije, pa ćemo onaj... Tražit ćemo sastanak svakako. A koliko često imate vi, recimo, gore sastanak? Je li imate mjesto odbora? Dobro, imamo, jel naravno, se sastajete? Sad, kako je bilo ovo s koronom, nismo se sastajali, ali sastanci su redovni i dobar je odaziv i dobro komuniciramo između nas, nezavisnih vijećnika i ovih HDZ-ovih. Odlična kombinacija. Ma, mislim, to su isti problemi. Da. Tako da mi smo složni u tome koje probleme ćemo predstaviti gradu, koje ćemo pričekati neko vrijeme. Također bi ti istaknuo još jednu stvar. Recite. Vezano za tu jednu opću atmosferu zavisti koja se stvorila prema nama mještanima Bosanke povodom golfa. Pa tako te izjave koje sam ja znao primati, jeli, kao mještanin Bosanke i kao neko koji je prodao zemlju, kao a vi ste prodali sve, a vi ste puni para i tako. Gledajte, ljudi su prodali... Često ste se susretali da, s takvim naravno, izjavama. Da, naravno. Pa evo, to smo doživjeli od bivšeg gradonačelnika. Mi smo prodali svoju zemlju, znači našu zemlju, privatno vlasništvo i na to smo uredno platili porez gradu Dubrovniku. Porez je 5% na predmet nekretnina. Grad Dubrovnik je prodao svoju zemlju. Država, Republika Hrvatska je prodala svoju zemlju. Znači, sve te novce, sve to pošlo negdje u nekakav proračun. Ova gradska zemlja u gradski proračun, porez na promet nekretnina. Znači, za sve što je gore kupljeno od privatnika, od mene, od moje obitelji, od ostalih stanovnika Bosanke, 5% išlo u grad. 5%. Gdje su ti novce? Onda su... Je li se to vratilo na Bosanku ili negdje gore za nas? Nije, naravno da nije. Tako da, evo, to sam htio iznije upravo radi ovakvih komentara koje, dobro, sad cijela ta situacija s golfom malo splasnula, ali htio sam to reći radi ovih zavisnih primjedbi i komentara koje smo doživljavali do sad, apropo golfa. Da. Gospodine Poljizević, koliko često se vi sastajete, imate li sastanke možda sa mještanima? Pa dobro, vijeće mjesnog odbora se sastaje prema potrebi. Zadnji put par mi se da je bilo u drugom mjestu isto ovako ovaj COVID, ali kad god imamo nekakvu potrebu da to bude i češće, tako, ali mislim 3 do 4 puta godišnje da je smo se sastajali. Je to malo, treba li više možda organizirati? Ja kažem vijeće, pa gledajte, Zaton je jedan mali kvart. Svaki dan se ja vidim s ljudima, vijećnicima, vrlo često. Sve iskomuniciramo, ono što reče, na putu, ulici, kod nekakvih malih stvari. A žele li se na vas? Ko? Stanovnici. Imate pritužbi. Gledajte, žele li se baš osobno na mene? Ne. Da li žele da nešto bude bolje i kvalitetnije? Da, ja to doživljam kao jednu pozitivnu kritiku i
Ne znam, ako je to žaljenje, velkam nekad toga žaljenja bude i dalje. Imali smo i zbor građana, mislim, ne mojmo zaboraviti. Znači, pitanje prometa, pitanje urbanističkog plana uređenja Zatona je bio tema zbora građana. Znači, ne postoji veća, sad damo tako reći, distanca od te demokracije na toj lokalnoj razini. Bilo je... I što je sad s tim urbanističkim planom uređenja? Ma, urbanistički plan uređenja je, smo morali razdvojiti upravo zbog mohova gore gdje se ljudi, znate kako, da bi prošao jedan urbanistički plan uređenja, trebaju se ljudi dogovoriti u mjeri od 95%. Neće vam neko doći nametnut neke svoje volje želje, niti to tako treba biti. Mohovo je vrlo gore, tako, jedna struktura i onda smo ga odvojili od jednog dijela Bunica gdje imamo manji broj ljudi, jednog investitora koji čak sufinancira izradu tog urbanističkog plana uređenja i tu smo sad odmakli sigurno na 90% toga da su se svi dogovorili. Plan tog uređenja služi čemu? Da bi se znači udovoljilo ljudima koji na tom području žive, da bi im se provele ceste, infrastruktura komunalna i ničemu drugome. Da bi to jednom ušlo u plan, da bi sutra grad to izgradio na tim parcelama i na jedan način, ali to je ujedno i osmišljavanje prostora. Znači, gdje ne prođe cesta i komunalna infrastruktura, jasno je svima, džabe je neizgrađeno građevinsko zemljište, ako do njega ne možete doći. Da. Prema tome, aj nisam zato, niti su zatrenjeni zato da se nešto previše gradi i radi, ovako smo velikim dijelom pregrađeni. Da, evo, imali smo još doista puno tema za spomenuti, ali nažalost brzo je prošlo sat vremena. Svakako bit će još prilike i kroz naše prilege u središnjoj informativnoj emisiji Dnevnik. Svakako hvala obojici što ste došli u Točku gledišta i iznijeli neke vaše stavove i promišljanja po pitanju vaših mjesnih odbora. Ja se zahvaljujem vama na pozivu. Hvala vama, evo, pozdrav svim mojim Zatonjanima i svim ostalim sugrađanima. I gledateljima. Hvala vam još jednom. Hvala. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste večeras bili uz Točku gledišta. Do sljedećeg utorka, srdačan pozdrav.